predsjednik gradskog odbora HDZ-a Split Petar Škorić održao je konferenciju za medije na kojoj je komentirao aktualnu krizu gradske vlasti te najavu novih koaliranja. Kazao je kako SDP-ova želja da manjina vlada potvrđuje njihovu bahatost i ignoriranje volje građana, a istaknuo je i kako HDZ-ovi vijećnici neće sudjelovati u političkoj trgovini. Škorić je sazvao konferenciju za medije ne bi li u ime svoje stranke dao osvrt uoči nastavka treće sjednice Splitskog gradskog vijeća koja je prekinuta zbog nedostatka kvoruma. Kvorum se srušio na raspravi oko novog ustrojstva gradske uprave. Oporbeni vijećnici, među njima i Škorić, smatrali su kako povećanje broja gradskih službi sa 16 na 21 ne garantira veću efikasnost rada birokracije. Prije svega potrebno je u startu konstatirati da aktualna SDP-ova koalicija, da je manjina u gradskom vijeću, dakle oni i njihovi koalicijski partneri, to se potvrdilo u posljednje dvije sjednice, ne mogu skupiti većinu, izgubili su kvorum. Kroz njihovo djelovanje i njihova želja da manjina vlada sama u gradu Splitu potvrđuje u biti svu njihovu bahatost i ignoriranje volje preostalih građana, odnosno birača koji su izišli na izbore. Škorić je dodao i kako je sam broj od 21 gradske službe simboličan. Dakle, evo, simboličan je i broj tih službi, 21, dakle kao plan 21. Vidimo na koji način se plan 21 u Hrvatskoj realizira. Ne bismo voljeli da na taj način djeluje i gradska vlast u gradu Splitu. Broj tih službi trebao je isključivo poslužiti u svrhu uhljebljenja kadrova vladajuće koalicije SDP-a i od onih od kojih očekuju svoj glas. Nedostatak kvoruma HDZ je iskoristio za sprječavanje provedbi štetnih odluka za grad, a gradonačelnikovo odustajanje od zabrane vezivanja brodova na zapadnoj obali i smanjenje broja gradskih službi ne bi se ostvarili bez našeg pritiska i napuštanja sjednice, ističe Škorić. Bojkot rada gradske uprave neće biti naše trajno opredjeljenje, ali ćemo i u buduće reagirati na sve što nije u interesu grada Splita i njegovih građana, koristeći se pri tome svim raspoloživim sredstvima. Dosta je bilo više popuštanja, bit ćemo vrlo britki i konstruktivni, što od nas očekuju i građani grada Splita i oni koji su nam dali glas. Dogovor SDP-a i nezavisne liste Marijane Puljak Škorića ne iznenađuje, no kaže kako će samo vrijeme pokazati zašto je Puljak promijenila stranu i je li ta promjena ima cijenu. Gospođa Puljak je stalno isticala da će podržavati projekte, a sada, evo, doslovno ovo što se kroz medije najavljuje, preko noći ta potpora se neobjašnjivo promeće i na suradnju oko najvažnijih političkih pitanja, dakle oko pitanja na kojima surađuju koalicijski partneri, a to je pitanje ustroja gradske uprave i proračuna. Aktualnu vlast hvata nervoza, smatra Škorić. Sami bi se trebali zapitati zašto nisu poželjan koalicijski partner, iako su na vlasti. Dakle, ako imaju problema sastaviti većinu dok imaju državnu vlast i dok imaju gradonačelnika, ne znam sutra kako će voditi ovaj grad. Škorić je poručio kako je HDZ spreman za nove izbore, ali da im je prije svega u interesu boljitak Splita. HDZ će dati podršku svim dobrim i kvalitetnim projektima, kaže Škorić. O situaciji u KK Split i Hajduku nije htio detalje s obzirom na to da on kao vijećnik nema dovoljno informacija, te kako se prvo o tome treba raspraviti na gradskom vijeću.